U gradskoj knjižnici održano je predstavljanje najnovijeg izdanja Mateje Artukovića i Ljubomira Antića u sunakladništvu Hrvatskog instituta za povijest. Pod nazivom Sudski progoni doktora Marka Veselice, dokumenti, jasno je opisana tema. Ovo je knjiga o komunizmu. I to je knjiga o zločinačkom karakteru komunizma. Da ne bude dvojbe kad ovo kažem, da je to knjiga o zločinačkom karakteru komunizma. Ovo je knjiga dokumenata isključivo komunističke provenijencije. Prema tome, sam komunistički sustav o sebi tu govori kao o zločinačkom režimu, totalitarnom režimu. Artuković se nadovezuje na razmišljanje poznatih francuskih mislioca prošlog stoljeća koji su smatrali kako su komunizam i nacizam, kada se govori o odnosu prema građanima, isti. Glavni junak ovdje je Marko Veselica, čovjek koji je zbog vlastitog mišljenja dva puta osuđivan od strane bivšeg režima. 1972. prvi puta na 7 godina robije i 4 godine izgona iz javnosti, a drugi puta 1981. na 11 godina robije i 4 godine izgona iz javnosti. Dakle, sve ukupno 18 godina robije najboljeg, najkreativnijeg života toga čovjeka. On je simbol stradanja u komunizmu. Čovjek koji je iz ljubavi prema Hrvatskoj zapravo žrtvovao svoj život. Knjiga sadrži 109 dokumenata sudske građe u kojima se vidi na koji način je formulirana kaznena prijava, a kasnije i optužnica. Osim Artukovića o knjizi, ali i tom vremenu, govorio je jedan od glavnih protagonista Hrvatskog proljeća. U ovoj prvoj se došlo samo do optužnice, dakle još nema dokumenata za suđenja, a onda je on i po drugi put bio kazneno gonjen. To je vrlo vrijedno što su učinili kolege iz instituta, da se prikupila ta dokumentacija, i večeras ću ja govoriti o toj knjizi, a naravno i o tom vremenu na koje se to odnosi, odnosno kada se to zbivalo. Veselica je prema mišljenju Mate Artukovića smeta u ondašnjem režimu jer se usudio drugačije razmišljati. Tu je na sudačkoj klupi čovjek intelektualac koji misli svojom glavom, koji voli svoj narod i koji ima prijedloge da se na određeni način određeni problemi riješe. Što je drugo zadatak intelektualca nego da dijagnosticira probleme i da nudi rješenje. Radi se o čovjeku koji je život podredio Hrvatskoj, a to mu je donijelo veliko osobno stradanje, pa su autori knjigu i posvetili žrtvi doktora Marka Veselice.